kako hrašće buravije, dok moma zvonimina Hrvatska san od vika vikova. Dragi ljudi, hrvatski vitezovi, branitelji, vojnici, 30 godina je u životu jedne nacije malo. Ali malo koja nacija u Europi, nijedna nacija u Europi u 30 godina nije prošla toliko koliko je prošla naša hrvatska nacija. Ovdje na ovim prostorima, baš na ovim prostorima i na sličnim krševitim prostorima nastajala je i korijene hvatala rana hrvatska srednjovjekovna država. Ona o kojoj govori hrvatski ustav, rijetki povijesni izvori, neki dvojbeni povijesni izbori, mit, predaja, ali uglavnom istina. Mi nismo nastajali i naši vladari nisu dominirali bogatim, svilenim, mirisnim dalmatinskim gradovima, nego surovim kršem. Tu su prve naše crkve, prve ranokršćanske, starohrvatske crkve, tu je naš identitet, tu su naši korijeni, to je kamen. U kamenu obično kažu, odnosno zna se da rijetko šta uspjeva, one tko preživi, oni koji izmačaju, kako se kaže kod nas na sjeveru, koji su jaki, koji se odupru, ti vrijede i takvih se i te se iskorijeniti ne može. To je narod Dalmatinske Zagore, narod Hercegovine u susjednoj Bosni i Hercegovini, sve ono što se u ratu napatilo silno i na koje danas ne gledam kao žrtve, niti ne kao one koji preživljavaju i kojima treba milostinja, nego na one koji su pobjednici. Pobjednici koji su i uzvišeni i koji istovremeno praštaju i koji su milosrdni. O tome je nešto govorio gospodin Marinko na početku. U korijenima evropske, judeo-kršćanske civilizacije, bio netko vjernik, ne bio vjernik, je praštanje, pomirba i novi početak. Ne kažem da toga nema i u drugim kulturama, civilizacijama i religijama, ali Evropa, evropska kultura, civilizacija, Evropska unija je temeljena upravo na kulturi praštanja, ne zaborava, na kulturi autorefleksije i vjere u bolje sutra i pravo na novi početak. Koliko puta ste počinjali iz početka, koliko puta je građena ova crkva, koliko puta se Evropa urušavala i ponovno dizala. Bez te crte Evrope i nas nema. To govorim zato što, a i potaknuti riječima gospodina Čavke i nekih drugih prije mene i vlastitog iskustva, dakle u pomirbi i u praštanju mora biti i uzajamnost. Ne oholost, ne silništvo, uzajamnost. Ovdje su ginuli naši hrabri vojnici, ali ovdje su ubijani i nemoćni civili na kućnom pragu, bez puške u rukama i bez ikoga da ih zaštiti, naivno vjerujući da su ovdje zaštićeni što od UNPROFOR-a, što od elementarnog ljudskog milosrđa svojih susjeda. Nisu bili. Naša obaveza i dužnost je da ih se sjetimo, isto tako, jer Hrvati su jedna nacija, Srbi su druga nacija, živimo zajedno, da se sjetimo i da budemo tužni i da budemo ljudi kada su u pitanju i te druge žrtve. Ali očekujemo uzajamnost. I ono što su rekli moji prethodnici, ja ću opet ponoviti, to sam govorio i u promjeni, odnosno u Oklaju, prije 2 mjeseca, uzajamnost. Ako idem u Grubore, na mjesto gdje se dogodilo nešto grozno, idem kao hrvatski predsjednik, kao Hrvat, kao građanin ove države i kao obično ljudsko biće. U stvari nemam nikakva ultimativna očekivanja, ali bi me kao čovjeka radovalo da i ta druga strana, koju sa oprezom nazivam drugom stranom, jer ne volim takve podjele, ali ovo je samo stilska figura, nadam se da nećete shvatiti pogrešno, da i ta druga strana uzvrati na takav način. Samo tako opstaje europska civilizacija, susjedstvo i zajedništvo. Mi smo kultura, mi smo društvo ljudi koji imaju zajedničku prošlost, svijest o toj prošlosti, neke zablude, možda i neke mitove i vjeru u novi početak i uvijek u ono sutra. Mi smo zajednica ljudi koji su mrtvi, ali su njihovi duhovi i njihova povijest, njihova ostavština i dalje u nama. Zajednica, trojedna zajednica, ne teritorijalna, nego duhovna. Onih koji su živi, nas, vas, mene koji hodamo ovom zemljom i onih kojih još uvijek nema. Oni koji se tek trebaju roditi. One 2500 ljudi koji su ovdje živjeli prije manje od 100 godina, živjeli su u jako teškim uvjetima. Jako teškim uvjetima na koje današnji moderni razmeđeni čovjek nije spreman 5 minuta. Živjeli su u 10 puta manje kuća nego danas. 5 puta više ljudi. To naravno nije život i nije standard, nije komod na koji bi itko od nas danas pristao. Nismo nestali, ima nas dovoljno. Ima nas 4 miliona u Hrvatskoj. Koja bi bila razlika da nas ima 6 miliona? Mala, nebitna. Može li nas biti 10 miliona? Ne može. Prema tome živimo i radimo s onim što imamo, nemojmo očajavati i nemojmo dizati moralnu paniku da ćemo kao narod izumrijeti. Nećemo, nema teorije. Svjedok tome ste i vi, vaša teška i nezavidna sudbina. Ima nas dovoljno i ima vas dovoljno u ovom mjestu da izgradite uvjete za dobar život, kakav nije bio recimo 70-ih godina kada sam ja kao dječak prvi puta prošao s roditeljima automobilom ovuda i vidio ovu crkvu prije nego što je ko zna koji puta srušena pa ponovno sagrađena, misleći da dolazimo u Dugopolje. Međutim, čača mi je rekao, ne, ovo je Kijevo. Kijevo, ja sam vjerojatno jedini dječak koji u Zagrebu kad se vratio znao da postoji neko selo Kijevo. Tamo negdje kod Sinja ili kod Knina, tamo negdje daleko. Danas, vas 500 koji ovdje živite i vaš mladi načelnik i mlada ekipa, što je važno jer to znači život, to znači ambiciju, aspiraciju, želje, uspon. Imate šansu, ako vas poslušaju, biti sjedište Parka prirode Dinara. Sve ste rekli i to koliko ste i ideje, i novca, i energije u to uložili. Dok su drugi gledali, a neki se i rugali. To znam. Sama činjenica da danas, dan, dva, tjedan ili mjesec dana prije donošenja odluke, mi još uvijek o tome licitiramo, nije dobra. Dakle, Kijevo je odavno trebalo znati na čemu je i ovo nije kritika, niti dnevno politička igra upućena bilo kome, ali to je odluka koju može donijeti ne institucije, nego nekoliko ljudi u Hrvatskoj. Gospodo državni tajnici, niste bez utjecaja, što možete, možete, otićete vjerojatno s ovog mjesta i napravit ćete nešto, to sam uvjeren. Ovo je jako važna stvar. Nikome ovo ne znači kao što znači Kijevu, ni Vrlici, ni Sinju, Sinj je daleko, to je moj Sinj, grad mojih predaka, niti Kninu, nego baš Vrlici, odnosno Kijevu. I da završim, zato sam danas i došao ovdje. Moram se hitno vratiti u Zagreb, doletio sam, vraćam se natrag. Nije bila ideja da dolazim, ali rekao sam 30. godišnjica, ali prije svega taj park prirode. Jer ova godišnjica će proći. Neće se nikad zaboraviti, jer kao što sam rekao, mi smo zajednica ljudi koji hodaju, koji su pod zemljom i koji su još uvijek u nama. Pa svi smo dio jedne univerze, jednog svijeta i jednog duha. Zaključit ću. Opraštanje, pomirba, suživot, zajednički život da, poštovanje, respekt, pravo na novi početak i pravo na novi ekonomski početak za Kijevo. Živio dolazak sjedišta Parka prirode u Kijevo. To je prilika za ozbiljan gospodarski uzlet. Ne za zapošljavanje 15 ljudi. Za otvaranje turističkih objekata, privatnih kuća za iznajmljivanje. Svega onoga čime vrvi ovih godina Imotska krajina i sa malim zaostatkom, ali polako hvata priključak Drniška i tek onda Sinjska. To je vaša šansa. To je novac, to je posao, to nije preživljavanje. To je mogućnost prave zarade. Do toga dijeli vas samo malo ljudske i političke pažnje i jedna odluka. Živjeli, čast i vječna slava i sjećanje svima onima koji su nas zadužili, u kojima to nikada, nijednim govorom, nijednom gestom nećemo moći vratiti. Živjelo Kijevo, živjela Hrvatska i živio Park prirode u Kijevu. Zatražio. Evo, mi smo ti stradalnici, mi smo podnijeli tu težinu, podnijeli smo sva ta mučenja, svjedočili smo raznim načinima mučenja, ubojstvima, likvidacijama, da vam sad nabraje. I od nas niko nije zatražio oprost. Niko od nas nije došao, zamolio da možemo li oprostiti. U kršćanskom duhu, kršćanskom naviku da. Naše poslanje, naše vjerovanje, naš nauk kaže da moramo oprostiti. Ali mislim da bi bilo u redu da neko s druge strane mislim na srpsku stranu, da budemo do kraja. To sam govorio, što ne volim te strane. Dakle, ja sam rekao da bez toga nema novog početka. I na vama je, naravno, ne postoji imperativ oprosti. Ali iskustvo, ono i kultura pokazuje da je dobro, jer bez toga nije moguć novi početak, naravno. Onaj koji je mučio i bio treba odgovarati za to. To je tako jasno. Ja dođem u promjenu, to sam govorio i tako dođem u promjenu i tamo nema nikoga od ljudi za čija prava sam se ja borio 15 godina. Kao političar hrvatskih Srba. Dođem ovdje, nema nikoga. Ja odem u Grubare. Mislim, nisam ja išao u Grubare da bi trgovao. Ja sam na kraju kraja izbora već dobio. Ja sam otišao tamo kao čovjek. Tako da to, u čemu se ne slažemo? U tom dijelu da svi nam kažete da oprostimo. Ali niko ne spominje... Ne, ja vam to ne mogu narediti. To je moje viđenje. Ja ne govorim o tome da neko nama može narediti. Mi ćemo poslušati našu vjeru i crkvene vjeroučitelje i sve njih. Međutim, mi očekujemo od vas i od politike. Isto tako da kažete da bi bilo u redu da i oni preko Dunava, a i ovi ovdje Srbi zatraže taj oprost nakon svega što su nam činili. A činili sam mnogo toga čemu vi evo i svjedočite i ovdje. Dobro, mislite li vi recimo da je, evo, kao što je župan bio jučer opet u Gruborima, da bi bilo, odnosno prošle godine nije bio župan, pa nije ni bio, da bi bilo dobro da je recimo ovdje došao netko od predstavnika, viđenih predstavnika manjina? Pa, ko će samo protokolno proforme rad doći... Protokol je, vjerujte mi, nevjerojatno važan. Ljudi iz njega izlače takve duboke zaključke kad ne bi trebali. To je gesta, to je forma. I misa je protokol. Ima svoj red, ima svoje pravila ponašanja. Protivno smo zvijeri, a ne ljudi, ako se ne ponašamo po nekom minimalnom redu. Dakle, protokol je i ako ne dođeš, i to je protokol. Poslao si mi poruku da nisi došao. A ja sam ti prethodno poslao poruku, pa daj dođi. Mislim, dođi ono, pa ćemo tako graditi neku priču. Beograd me ne zanima. Ok, slažem se. Ne, Beograd me uopće ne zanima. To su hrvatski ljudi koji žive u Hrvatskoj, tu, oko vas, oko nas. Pustimo Beograd. Beograd je ovo sve zakuhano. Ovo će pokazati da nas je trenutno u zemlji, manje nego što je bilo prije 10 godina, to je činjenica. Kao što je da je vjerojatno Iraca i Britanaca više, ali zato što su se tamo doselili ljudi koji tamo rade. Hrvata ima koliko ima 4 miliona ili više, zajedno sa našim sunarodnjacima koji ne žive u Hrvatskoj. I to je broj gledano iz perspektive prije 20 godina mali, a prije 150 godina ogroman. Dakle, to što imamo, ako znamo, s tim možemo napraviti čudo. I ovdje u Kijevu. Ovih 500 ljudi može napraviti 10 puta više, 100 puta više nego onih 2500 prije 70 godina. Jedan od načina je da im se i da sjedište Parka prirode. Konferencija veleposlanika, niste bili na otvaranju, to je prije bio običaj, vi ste odlučili doći ovdje, pretpostavljam popodne da ćete imati sastanak za to. Ne, ne, ja primam, ambasadori će doći kod mene sutra u pola dva. To tako, dakle, završavaju kod predsjednika. Vezano uz mene veleposlanika, jeste li pričali i dogovorili se s premijerom Plenkovićem? Što? Oprostite, čemu? Veleposlanik. Aha, mislite imenovanje, što već mjesecima stoji bez razloga i na kraju će se rasplesti na obostrano poluzadovoljstvo, što je normalna životna, kako da kažem, dionica. Dakle, tak će i biti. Ja o tome izravno ne sudjelujem, ali koliko me informiraju, nešto se radi. A moglo se na takav isti način raditi prije 8 mjeseci. Očekujete li nesuglasice u kojem smjeru oko vašeg odabira suca Dobronića? Ja sam sve rekao, a on je rekao svojim radom, životom, dijelom, neka odluči. Po pitanju epidemiološke situacije, čini se da nam brojke ponovno rastu, jedno ste vrijeme govorili zapravo da ne znate kako bi se zapravo trebalo postaviti s mjerama nakon sada što imamo cjepivo i nakon što zapravo dođemo u ovu novu uzbudljivu jesen, kako kaže ministar, kako sada razmišljate o samim mjerama, treba li ih ukidati, treba li ih produljiti, možda pooštriti, neke su zemlje otišle dosta daleko. Da, to ne znači da ih moramo kopirati, a opet ne možemo potpuno svoj glavo raditi jer živimo u zajednici koja je veća od nas i ne može biti uvijek onako kako možda mislimo da bi bilo najpametnije. A ja mislim da bi bilo pametnije drugčije nego to što kao što sad rade Francuska, Njemačka i neke druge države. Ja bi to radio onako kao što je to radila Švedska od početka. Švedska se to može priuštiti, to ne bez političke cijene, a mi očito ne možemo. Dakle, cijepilo se puno ljudi, većina ljudi koji su u nekim godinama je cijepljena. Ove mjere same po sebi više nemaju nikakvog smisla, osim ako nije ugrožen zdravstveni sustav i jedinice intenzivne njege. Za sad, koliko vidim, nisu. Ljudi koji se nisu cijepili se izlažu riziku. Moja poruka je ponovno, cijepite se. Mislite na sebe, mislite prvo na sebe, cijepite se, a onaj ko se cijepio, šanse da se ozbiljno razboli, praktički ne postoje. Za sada praktički ne postoje, dakle 0,3% onih koji su se cijepili, a razbolili su se ponovno, završilo na respiratoru. Samo 1% je bolnici. To su podaci koje vidimo od Centra za Disease Control Prevention u Americi. Ako se nešto radikalno promijeni, imamo potpuno novu situaciju, imamo novi virus, za sad nije tako. Cijepite se, cijepite se, cijepite se, vjerujte znanosti, budite praktični, mislite na sebe. Referirali ste se danas na jedan način na odnose Hrvata i Srba, odnose Hrvatske i Srbije po pitanju... Ne Hrvatske i Srbije, Hrvata i Srba, nas ovdje u Hrvatskoj, političkog naroda Hrvatske. Granični sporovi sa Srbijom imali tu kapitalnu. Jedino što me zanima je politički govor. Jedino što me zanima je sudbina nestalih. I to sam rekao, jer od toga ne mislim odstupiti. Imam puno iskustva i dugi staž u tome, dakle od Srbije ne možemo tražiti ratnu odštetu, ali ljudske duše. Jer tu se radi više o dušama, a ne o tijelima. O tome moramo razgovarati i oni imaju te informacije, to nam moramo raditi. Granicu ćemo riješiti. Ima masu neriješenih graničnih pitanja i potpitanja između članica Europske unije, pa sam normalno želio i mi Slovenija isto. Idemo se usredotočiti na bitno, to je moja mišljenja, to su nastavi. A to nam ekipa u Beogradu može dati ako hoće. A ovo drugo... Gospodin Toni Blair danas će držati govor da ovo konferencije veleposlanika. Imate li vi kakve informacije o tome hoće li u ovom svom privatnom angažmanu raditi za njega? Znamo da savjetuje srpskog predsjednika. Da, i albanskog premijera Ramu. Inače bio ničak od mene, samo nisam objavljivao to u medijima. Dakle, došao, pričali smo malo duže. On je jedan od najvećih likova moderne politike zadnjih 20 godina, 30. Neke stvari mu zamjeraju, nekih stvari se neće nikad izvući. Recimo, njegov pogled na imigrantsku politiku u Velikoj Britaniji je i dalje isti, on se ne pomiče. On smatra da je to bilo dobro, njegovi kritičari smatraju da je zbog toga došlo do izlaska Britanije iz Evropske unije. Ali u tim stvarima je dosta tvrd. Hoće li raditi? Ne znam, o tome ja ne znam.